Vjerujem da je većina vas već vidjela da smo ovaj tjedan raspisali natječaj za novog člana IMC tima. Ali kako ne bi ostali samo na tradicionalnim kanalima i uobičajenim formama, odlučili smo i na ovaj način pokazati vam što je IMC agencija i gdje dolazite, naravno ukoliko ocijenite da možete biti dio nas. Sam pogled na reference IMC agencije, vjerujem, dovoljan je poticaj ako volite PR da se prijavite na naš natječaj. IMC vode pioniri struke odnosa s javnostima u Hrvatskoj, tako da možete biti sigurni da dolazite u pravi tim. Iako se to čini lako, biti PR-ovac ne može svatko. Ali bez brige. Iako radimo ozbiljan, odgovoran, dinamičan, izazovan posao, volimo se šaliti, dobro zabaviti i fino papati. Čekamo vas. U IMC agenciji sam skoro 2 godine i ovdje sam puno toga naučio što do sada nisam znao o ovom poslu. Najviše zahvaljujući svojim starijim kolegama koji svoje znanje nesebično podijele sa nama svaki put kada mi mlađi zapnemo u nečemu. Smatram da će i novi kolega isto tako ili kolegica uspjeti se prilagoditi našem timu iz razloga što svi ovdje cijenimo novu inicijativu, novo znanje, novo iskustva kojima bi pridonio nama i našem poslu. Ja sam najnovija članica agencije IMC. Ovdje sam nešto duže od 2 mjeseca. Imam dojam kao da je prošlo i duže, vrlo vjerojatno zbog jako prijateljske atmosfere koja me ovdje dočekala, tako da mislim da sam se dobro uklopila, ali jednostavno užurbanog i dinamičnog posla u koji jednostavno moraš uskočiti i zaplivati ili potonuti, tako da se nadam da će novi kolega ili kolegica koji nam dođu uspješno plivati i dalje s nama. Dođite raditi u agenciju IMC, jer osim što imate priliku piti najfiniju kavu, imat ćete mogućnost usavršiti svoje znanje u krugu najboljih stručnjaka. Sve vaše prijave nas vesele i s nestrpljenjem ih očekujemo. Budite dio IMC tima.